Pozdrav. Evo, u ovom videu ćete vidjeti jedan projekt kojeg odgađam već jedno vrijeme. To je crtanje murala u dječjoj sobi. Budućoj dječjoj sobi. Jer, eto, beba je samo što nije stigla. Pa sam odlučio već taj dugo odgađani projekt konačno izvršiti, tako da sve bude spremno. Evo, ovdje sada vidite, ima nekih rupa u zidu. To ću sada pokrpat. Imate ovu masu za kupit u dućanima sa građevinskim materijalom, PVC-u, Bauhausu, Baumaxu. To je smjesa na bazi regips mase, to jest glet mase i gipsa. Dakle, evo, prije sam malo namočio zid, tako da lakše primi masu. Pa, otprilike složite masu da bude neke primjerene gustoće. I onda samo lijepo zapunite rupe, toliko da bude ravna sa površinom zida. Sušenje te mase je nekih sat vremena. Tako da, kad sam te rupe pokrpao, pričekao sam malo prije nego sam krenuo sa krećenjem. A krećio sam, dakle, dva zida, znači zid gdje su vrata, gdje je prozor i strop. Nisam okrećio samo u bijelo. A dva bočna zida nisam pripremio i na kraju ćete vidjeti kako sam obojao i nacrtao mural. Ovaj video će se sastojati od dva dijela jer malo bi predugo trajalo. I ovaj prvi dio će trajati nekih pola sata. Pa prema tome uživajte u videu i nadam se da će vam se svidjeti.
Evo, tu vidite, počeo sam crtati mural, to jest linije gdje ću bojat. I kao vidite, napravio sam si improvizirani šestar, tako da ne oštetim zid. Znači, ovaj šestar sam napravio od komada kanalice. S jedne strane sam stavio pribadaću, koju sam zapiknuo u gumicu, tako da lijepo može staviti se na zid, a da ga ne ošteti. I s druge strane sam probušio kanalicu i stavio olovku na dužinu otprilike koja će biti polumjer kruga. I sa time sam evo tako napravio pravilni krug da se ne moram ručno zezati sa time. Evo ovdje vidite, počeo sam bojati. Dakle, zidovi će biti blago sive boje, tako da ne bude pretamno, a opet će doći do isticanja. Sivu boju smo izabrali jer to je neka univerzalna boja, tako da paše i za dječake i za curice. A opet lijepo je za vidit i nije nešto pre napadno. I dosta onako blaga i mirujuća boja. Ovdje vam možda na prvu izgleda da onako dosta je tamno ili da možda čak ne prekriva, ali nanio sam samo jedan sloj boje i kada se ta boja osušila vidjet ćete da je ispalo jako lijepo i nije bilo potrebno drugog sloja.